Veliki pozdrav svima. Imam izazov za vas, a izazov je da ostanete do kraja ovog videa. Možda vas čak neće ni zanimati tema kao tema, projekt i to, međutim, jedan dio iz ovog projekta možda će vam biti dobar da naučite nešto za u buduće, kad sami nešto istražujete, možda će vam biti puno od pomoći, jedan ovakav parametar, do sad ovo, evo, nisam vidio kad, kad neke projekte istražujemo, njuškamo, kopkamo i tako dalje, ali prije toga moramo reći, ljudi, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet, ako bilo tko ovdje išta shvati kao savjet, kao financijski ili kripto savjet, pa bolje da se ubije. Zato jer ovdje ništa to nije. Ja nisam financijski, niti kripto savjet, ni kripto tržište je rizično. I na tom kripto tržištu sami za sebe morate donositi odluke i svaka vaša odluka mora biti isključivo rezultat vašeg vlastitog istraživanja i promišljanja. Naravno, napomena svima, www.kriptoteme.io je naš portal, svakodnevno imamo vijesti tamo, tako da tu i tamo bacite oko na portal, a ako netko od vas nema MEXC, nalog na kriptomjenjašnici MEXC, evo trenutno imaju 0% Kupujete, 0% prodajete, znači 0% fee, luda akcija, link vas čeka naravno dolje u opisu ovog videa ako nemate nalog na MEXC. A sada ću vam reći što sam primijetio ovdje. Luda stvar, ok. Mim, znate da ja ne kupujem mimove, znate da ne investiram u mimove, znate da je to sektor koji me apsolutno ne zanima, međutim, takvi projekti egzistiraju, na tisuće ih je oko nas, nastaju svakodnevno i to je jedna luda priča, ludi kazino u koji mnogi jednostavno ulaze. I ko smo mi da im govorimo da ne ulaze? Kad oni ulaze, traže svoje prilike, trpaju, investiraju i tako dalje. Pa se kaže, sam pao, sam poginuo, tako da izbor je za svakoga ko voli takve stvari, neka ide. E sad, ovdje sam primijetio jednu zanimljivu stvar i ovo želim podijeliti sa vama. Znači, AFK, Pepe, kontaktirali su oni mene, da li sam zainteresiran da napravimo neku suradnju sa, sa, portalom, da to pokažemo ljudima. Ja sam rekao, nema problema, ali ja ne kupujem takve stvari, mene to ne interesira, ja mogu reći ljudima, evo ljudi, postoji još jedan projekt, pa koga zanima, neka njuška, mene ne zanima osobno ni ni kopam, niti me zanima međutim odmah ovdje vidim jednu zanimljivu stvar ovo moramo prokomentirati Sva, puno puta smo mi do sada njuškali te neke uh, brmble -br -br neke nove projekte neke nove stvari koje izlaze koje se pojavljuju i tako dalje i ono što je mnogima zajedničko kad kopate takve projekte vidite ove ovaj kad, kad krene ta faza kad krene ta faza presela uh, uh, vi vi znate da mnogim projektima već to bude ono tamo skroz o, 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 ovaj početak to već bude tamo skroz znate ono kad, kad pogledamo pa vidimo čovjek je vidio 80%, 90%, 95% svega iz prisela je već otišlo ljudi grabe ljudi su prepoznali da bi to možda moglo nešto biti pa kupuju kolude. e ovdje sam primijetio da nema toga. Jedva 4,95% tokena iz prisela je otišlo i onda sam primijetio jedan drugi detalj. Dolje, kad malo scrollamo, kad gledamo tokenomiju, ovdje imamo ovih uh, afilijeti, marketing i kolovi, 20% je namjenjeno tim ljudima. To znači o, n, možemo pričati o bilo kojem projektu, ali ovo je važno da ljudi koji su novi možda u kripto svijetu kad istražuju projekte, kad vide ovakve stvari, da znaju odmah povući paralele šta bi oni možda mogli očekivati u budući od takvih projekata. Mi sad imamo situaciju gdje, gdje 20% će dobiti neki tamo u tokenima influenceri, mega influenceri, portali, nemamo pojma ko je koliko dobio, imamo, by the way, odmah da znate, ja nisam nikakve tokene dobio, odmah da se razumijemo, me, pričamo otvoreno, međutim, CryptoDailyInvesting.com, CoinMarketCap, Benzinga, Cryptopolitan, Bitcoinis, Cointelegraph, Crypto, Cointelegraph ti je, uh, kažu da je Cointelegraph o njima pisao. Znači, trebalo bi biti medijski pokriveno. Da li su oni dobili tokene ili su dobili lovu, e to je pitanje na koje nemamo odgovor. Međutim, kod ovakvih projekata, kad vi imate situaciju, 20% da ide za marketing od, od tokena, a imate 35% prisela. A od tih 35% prisela imamo tamo situaciju da interes za sada, za sada interes ne postoji doslovno od tih 35% u priselu nije apsolutno otišlo, ništa za sada. E, onda imamo situaciju da su opasnost ti kolovi za bilo kakav projekt. Mi smo dosta puta do sada ispratili neke projekte koje istražujemo kada ti, e, ti mega influenceri dobiju velike količine tokena, e, stvori se neki hype oko projekta i onda mu naglo cijena padne, a u biti oni su ga razvalili s početka. Da se takve stvari ne bi događale, važno je pratiti. Važno je pratiti odaziv, važno je pratiti zaista koliko će zajednica zagristi i da li će se dogoditi trenutak da ova zelena linija ode do kraja i da onda vi kažete vidi ovaj projekt 35% svega uh, imaju ljudi iz pre sale vidiš oni kontroliraju jači udio nego ovi vamo mediji, influenceri i tako dalje. A ovako sad imate jedan omjer koji je totalno drugačije raspoređen jer od onih 35% nije otišlo ništa u pre -u. Međutim, uh, kod ovakvih projekata nikad vi ne znate šta može pr presuditi. Evo vidim, nikoga ne prati od mojih prijatelja, 900 i nešto uh, pratitelja imaju, tek su lagano sramežljivo krenuli raditi neki sebi marketing preko iksa preko društvenih mreža kroz neke razno razne reklame i tako dalje. Šta će od projekta biti, ja zaista ne znam. Moje, da vam ga, eto da vam ga pokažem, a na vama je koga zanimaju ovakve stvari, koga zanimaju izleti u ovakve priče. Vjerujem da postoje ljudi, oni to istražuju, njuškaju po cijele dane stotine i stotine projekata. Imaju svoje strategije, ja strategije nemam za mimove, niti me zanimaju strategije za mimove. Međutim, eto, postoji AFK, Pepe, Uh, akademski futbalski klub, da je u Srbiji bi rekli nekadavno, a FK Pepe, da li će se on proslaviti, da li će nešto napraviti, da li će na njemu neko zaraditi novce ili neće, hoće neko po, po, postati uh, poglavnik, puko, pukovnik ili pokojnik, zaista nemam pojma. Na meni je da vam se zahvalim na gledanju, da vas pozovem ako nemate nalog na MXC-u. link vas čeka dolje u opisu i pogledajte najnovije vijesti na kriptoteme.io. A do idućeg videa, srdačno vas pozdravljam.